Igrao si u karijeri u dva tuzlanska kluba. U kakvom sjećanju ti je ostala Tuzla? Prelijepo, iskreno, oženio sam, supruga mi iz Tuzle, dijete mi se porodio u Tuzli i onda stvarno Tuzlu osjećam u srcu. Ja sam takav, ja sam emotivac po prirodi i onda meni gdje lijepa se vežem baš i nije neka floskula stvarno i nikom se ne uvlačim, ali eto, Tuzla mi je ostalo u najljepšem sjećanju i naravno Tuzli sam non stop, tako da sad sam se kaže... Što kaže, odakle si ti ženini, odakle si ti, ovaj kako zove. Stvarno mi je prelijepo, prelijepo mi je u Banja Luci, da ne ponavljam, i znam, nostalgičar sam po prirodi, znam da će mi sve ovo nedostajati katat, iskren.